Dobro večer svima. Evo, večerašnja preskonferencija je sazvana na temu anonimnog pisma koje je pristiglo danas u grad Ogulin na adresu gradonačelnika i na adresu gradske uprave. Anonimno pismo je pretečeg sadržaja gdje u pismu meni osobno se prijeti, meni i mojoj obitelji i moja dva sina. Ne znam ko zašto, ali to je prijetnja ne samo meni kao gradonačelniku, nego cijelom sustavu i cijelom gradu Ogulinu. Stavio sam sebe i svoju obitelj na raspolaganje kada sam ušao u ovaj mandat i nije uopće primjereno da se na ovakav način ide sa prijetnjom prema meni. Mogu poručiti samo sa ovog mjesta da me neće oni koji prijete, koji ne žele rad, koji ne žele disciplinu, koji ne žele mir u ovom Ogulinu, da me neće zastrašiti, da i dalje nastavljam sa borbom za svoj Ogulin, sa onim radom koji sam započeo, sa projektima i željom da stvorim bolji Ogulin, Ogulin koji će biti ugodan za život svim našim građanima, pogotovo našoj djeci, a ovi koji rade ovakve, koji pišu ovakve prijetnje, neće proći sigurno. Jeste prijavili policiju? Pa da, prijavljeno je pismo policiji, izuzeto je, poslatno je na ispitivanja, a dalje ja o tome ne smijem govoriti radi istrage. Ali ne je bilo još kakvih prijetnji, možda usmenih? Pored ovog nije nikakvih, ovo pismo koje ću vam evo predati, možete ga javno, slobodno objaviti, nije bilo nikakvih prijetnji. Prijavio sam. Zanimljivo je da pismo je pisano rukom. Da, pismo je pisano rukom i adresa je koja je naslovljena na grad Ogulin, gradonačelnika, je pisano rukom i samo pismo je pisano prostoručno.